Djeca su naša budućnost i ulaganje u njih znači bolji grad. Zbog toga ovih dana završena javna nabava i počinje veliki projekt ugradnje dječjeg vrtića, čime ćemo osigurati vrhunsku predškolsku skrb za svako dijete s područja grada. Za malo veću djecu također imamo sjajnu vijest, jer stigla je suglasnost za dogradnju osnovne škole, pa će tako biti još 9 učionica i sve popratne potrebne prostorije. Time je trajno riješeno pitanje osnovnoškolske infrastrukture u našem gradu. Osim toga, za našu smo djecu osigurali sjajne kulturne, sportske i društvene prilike. Obnovili smo, adaptirali Centar za kulturu Rudar, kroz koji mogu konzumirati, ali i sudjelovati u kulturnom sadržaju. Kroz koji tjedan ta će infrastruktura biti proširena jer otvaramo obnovljeni Sokolski dom, prvotno izgrađen prije 90 godina. Osim kulturnog, Sokolski dom imati će i sportski sadržaj, te će se tako nadovezati na sjajnu sportsku infrastrukturu koju nastavljaju teniski tereni, vanjska sportska igrališta za košarku i rukomet sa novom gumenom podlogom. Tu je i dom lokalnog hrvatskog trećeg ligaša, NK Rudara, škole nogometa, čuderka sa novim tribinama te sportsko-rekreacijski centar za Lešće sa najljepšim ribičkim domom u ovom dijelu Europe. Osim za ribolov, on služi i koristi se i za obiteljska druženja, baš kao i šetnica Svete Barbare sa izletišta Husek, gdje možete provesti čitav slobodni dan sa djecom i uživati u besplatnoj vožnji skelom. Skelarenje je sada i službeno nematerijalno kulturno dobro, a mi pazimo da najmlađi u zabavu upijaju i našu tradiciju i našu kulturu. U tu svrhu razvijamo i naše interpretacijske centre. Konačno, tu je i sigurnost. Gotovo sve ulice su po projektu aglomeracije dobile novi asfalt, a u svakoj se trudimo napraviti i nogostup. Te danas gotovo sva djeca Murskog Središća do škole mogu sigurno. Ništa manji standard nemamo ni za ostala naselja. U svima je obnovljena i uređena sportska, kulturna i sva ostala infrastruktura i u svima težimo izgradnji pješačkih staza te osiguravanju dodatnog sadržaja za najmlađe stanovnike. Briga za djecu i briga za njihovu budućnost vidi se i kroz sadašnji odnos prema našem okolišu. Baš zato smo kupili poduzeće Murs Ekom i kroz njega višestruko podigli naš ekološki standard. Jednako tako, briga za djecu je i briga za bolji standard. I baš zbog toga smo izgradili gospodarsku zonu Brezje, a u sljedećem razdoblju krećemo i u njeno proširenje. I za kraj, još jedna sjajna vijest. Nova sportska dvorana uskoro kreće u kompletnu energetsku obnovu zahvaljujući sredstvima iz MPO koje je osigurala Vlada Republike Hrvatske. I budite sigurni da tu nećemo stati. Nemojmo zaboraviti, kad bismo nabrojeno ostvarivali iz našeg proračuna, trebalo bi nam čitavo stoljeće, a ovo je zahvaljujući sredstvima državnog proračuna i sredstvima osiguranim iz europskih fondova ostvareno u svega nekoliko godina.